Nakon 9 odigranih susreta u HT Premier Ligi, košarkaši vrijednosnica Osijek ostali su na 3 pobjede i protiv Cibone očekivano doživjeli 6. poraz. Bilo je 77-56 za plave koji su tako u gradskom vrtu očekivano došli do nova 2 boda koja ih drže na drugom mjestu na ljestvici iza košarkaša Splita. Cibona je od početka nametnula svoj ritam utakmice koje su vrijednosnice teško pratile. Gosti su na kraju prve četvrtine vodili 23-9, a najveće vodstvo u utakmici imali su u 18. minuti od plus 28. U nastavku susreta domaći žuti uspjeli su malo smanjiti rezultat, ali ne se i posve približiti osjetno kvalitetnijim gostima. Za vrijednosnice Osijek najviše koševa postigao je ponovno Đorđe Topolović 23 poena, a za Cibonu Branković 13, te Vranković i Mustapić po 10 koševa. Osjećani istina imaju mladu i novu momčad koju još treba uigrati, ali sada su nakon nekoliko utakmica ipak upali u seriju poraza, pa će eventualni prekid tog lošeg niza pokušati ostvariti u Velikoj Gorici 19. ovog mjeseca, iako je i tamo riječ o kvalitetnoj ekipi o kojoj Osjećani neće biti favoriti.